Žekić pa da... Ali brod će pristati u Rogaču. Ovo je najljepši i najveći zaljev otoka Šolte. U njegovom najplićem dijelu Rimljani su imali ribnjak, a u srednjem vijeku se eksploatirala sol. To je podignuto naselje Nečujam. Da turizam ovdje nije od jučer, govori činjenica da je tu rado boravio pjesnik Marko Marulić, ostavljajući povremeno bučni Split. Još jedan književnik je rado ovdje navraćao i činio društvo Maruliću. Na svom ribarskom putovanju Petar Hektorović je ponovo u Nečujmu. A kako se tom prilikom pjesnički gostio, dade se iz ulova zaključiti. Salpe se lovljahu, vrane, drozdi, pici, mek ki mi višahu, pagari velici, šarge, trilje, koje tko bi zbrojio i arbuni, to je. Vid bi se utrudio. Zbogom, Marule, zbogom Hektoroviću, vi ne biste razumjeli naše vrijeme. Grohote, središnje naselje Šolte. U Grohotama je danas 700 žitelja, a to je više od trećine stanovnika čitavog otoka. Nekad ih je bilo više i mi smo svjedoci procesa koji je zajednički većini naših otoka. Prije rata Šoltani su iseljavali u Ameriku. Tamo ih je pred rat živjelo oko 1300. Danas odlaze u Split. Od Grohota prema Maslinici proteže se u dolini plodno krško polje. Ono je generacijama i utjecalo da glavna naselja otoka ne budu na obali. Grohote, srednje i donje selo, na rubu su polja. Laganom šetnjom prolazimo kroz srednje i donje selo. Mnoge kuće su puste, a zemlja, klima i ljudi su tako pitomi. Za prošlog rata Šoltani su listom prešli u partizane. Šoltansko polje okružuju šumarci i makije.
Nekod se mnogo sjeklo za ogrjev i u Splitu prodavala česmina. Palile su se i klačine. Ni to se više ne radi, pa se pitaš od čega Šolta danas živi. Odgovor je za sve otoke isti. Malo od poljoprivrede i pomorstva, ponegdje industrije, ponajviše od turizma. Evo nas opet na zapadnom kraju otoka, u Maslenici. Nekad, a i danas, luka ribara.